A ministrica kulture, večerašnja je gošća RTL Direkta. Dobar vam večer. Dobar večer. Evo, dok još nismo znali da ćete postati ministricom kulture, koordinacija braniteljskih udruga je bila zapravo oštro protiv da se vas imenuje ministricom. Vi ste im sad ponudili sastanak, oni su prihvatili. Kako je došlo zapravo tog obrata? Ma, ne radi se o nikakvom obratu. Naime, meni je gospođa Gregurić uputila jedno pismo i ja sam tajnici u kabinetu rekla da mislim da bi bilo pristojno da ju pozovemo na sastanak. Vidim danas da postoji interes i od drugih osoba koje su bile u toj koordinaciji. Jako je puno toga izrečeno, a bez činjenica. Već i o meni jako puno stvari bez da me itko pitao za mišljenje o mnogim mojim navodnim bilo djelima, bilo razmišljanjima, bilo stavovima. A ja sam već prvi dan u Saboru kada sam prisegnula rekla kako ću se zalagati da se svi problemi i svi nesporazumi rješavaju za stolom i uredima, a ne putem medija ili na tiskovnim konferencijama. U tom smislu je i moj poziv da se razgovara, a onda će oni koji su za to nadležni procjenjivati radi li se negdje o kaznenim djelima ili ne. Jedan od tih problema koji često spominju je financiranje i sadržaj filma 15 minuta Masakr u dvoru. Jeste li pogledali taj film i kakav je vaš stav o tom filmu? Ja nisam imala priliku vidjeti taj film. To nije niti uloga bila mene kao članice upravnog odbora. Mi kada smo doznali što se dogodilo kao upravni odbor, napominjem još jednom, mi ne sudjelujemo u financiranju filmova, ali uputili smo tijela HAVC-a koja su za to nadležna, dakle ravnatelji audiovizualno vijeće, da poduzmu korake. Oni su poduzeli korake jer taj film je snimljen mimo prijavljenog scenarija i nije poslan na kolaudaciju. Producentu je naloženo da vrati novce, a na preporuku i zahtjev upravnog odbora ravnatelj se za tu situaciju ispričao. Evo, najveći neko krimin koji je bio stavljen vama na teret kad su se borili zapravo da vi ne postanete ministrica kulture, vaša uloga u HAVC-u, upoznati ste sa stanjem iznutra, danas je podignuta nova prijava. Kako ćete se vi kao ministrica kulture boriti ili što ćete napraviti s ovim optužbama za te malverzacije u HAVC-u i za kriminalne radnje? Pa ovako, kao prvo, mnogo toga što se navodi kao krimen zapravo su postupanja koja su direktno propisana zakonom. Dakle, vrlo je precizno uređeno tko može sudjelovati u donošenju odluka, kako se te odluke donose i ko je kada u potencijalnom ili mogućem sukobu interesa. Hrvatski sudovi su već više puta presudili u nekoliko slučajeva kada su postojale prijave da u HAVC-u nije bilo nepravilnosti. Budući da je ministar Hasanbegović na odlasku i on sa svoje strane podnio prijavu, mislim da je jedino što je ispravno bi bilo s moje strane čekati da se taj dio gdje se optužuje pojedince, i to mnoge pojedince, ugledne predstavnike filmske zajednice, da se na sudu raščisti ta situacija. A ja ću sa svoje strane kao ministrica poduzimati sve korake u slučaju HAVC-a, u slučaju svih drugih ustanova, kroz imenovanja upravnih odbora i upravnih vijeća, nadzor nad zakonitošću rada i sve ono što je u nadležnosti Ministarstva kulture. Tako sam radila i prije dok sam bila u Ministarstvu kulture. Branitelji traže ostavku Hrva Hribara sa čelnog mjesta HAVC-a. Kakav je vaš stav prema tome u gotovo svakom njihovom istupu? Pa ja nemam o tome sada u ovom trenutku stav. Ja sam više puta rekla, svi će se, i u krajnjem slučaju i premijer je odgovarajući na ta pitanja rekao da očekuje od mene da sada kao ministrica još jednom razmotrim sve te optužbe. Ja ne mislim da itko treba kroz preskonferencije ili tiskovne konferencije sudjelovati u takvim procesima. Postoje za to odgovorna tijela. Upravni odbor je onaj koji može bilo koju osobu smijeniti. Ja dok sam bila članica upravnog odbora nisam nalazila nikakvih nepravilnosti.
aktivnosti, jer da jesam sigurno bih bila drugačije postupila. Ali dozvolite, sada sam u drugoj poziciji i tako, moram... Preuzeli ste Ministarstvo kulture. U kakvom ste ga stanju preuzeli? Vidjeli smo ono preuzimanje sa gospodinom Hasanbegovićem, dobili ste cvijeće, poslije ste zapravo iza zatvorenih vrata se zadržali dugo. U kakvom je stanju Ministarstvo kulture i koji su vaši prvi potezi? Pa mi smo dosta dugo razgovarali, ja sam postavljala dosta i prilično konkretnih pitanja, budući da sustav ministarstva jako dobro poznajem. Znate da zatičemo možda zapravo najniži udio proračuna za kulturu u povijesti, ali ono što je jednako tako problem, ministarstvo je dosta loše organizirano. Moram priznati, ja znam 2011. kad smo odlazili kako je taj sustav funkcionirao. Dala sam već više izjava na tu temu. Velika su kašnjenja u ispunjavanju ugovornih obveza, u transferima financijskih sredstava prema umjetnicima, prema ustanovama. Moja će prva zadaća biti dovesti hitno u red sve procedure, učiniti rad ministarstva ponovo otvorenim i transparentnim, naravno zalagati se za što veći udio u proračunu i sudjelovati u prijedlogu proračuna za sljedeću godinu. Velika je bura bila kada je vaš prethodnik ukinuo povjerenstvo za neprofitne medije. Što će biti s njima? Hoće li se ponovno osnovati povjerenstvo? Hoće li to ponovno krenuti i zaživiti? Ja sam i o tome više puta odgovarala, a o tome sam govorila i u vremenu kada je to povjerenstvo, odnosno taj sustav bio pokrenut. Načelno smatram da se trebaju financirati mediji zajednice ili mediji trećeg sektora, ali isto tako smatram da to kako je bilo napravljeno je bilo loše, nije bilo dovoljno dobro domišljeno, nije bilo usklađeno sa svim propisima, pogotovo s propisima o državnim potporama, i to pitanje će se rješavati u sklopu cjelovitog rješenja reforme, dakle, audiovizualnog zakona o elektroničkim medijima koji nas čeka. I samo za kraj, evo, priprema se proračun, hoće li kultura ostati na koliko, 0,48% proračuna ili će se dosegnuti ono broj od 1%. Trenutno smo najmanje izdvajamo za kulturu u Europskoj uniji. Naš je cilj doći do kraja mandata na 1%, a sada ćemo vidjeti kada bude proračun objavljen, onda će predsjednik vlade o tome izvijestiti, ali nekih povećanja će već u ovoj prvoj godini sigurno biti. Hvala vam lijepa što ste bili gošća RTL Direkt. Hvala vama.